Kao i svakoga utorka, mi odlazimo uživo do Bona, do novinara Deutsche Welle, Srećka Matića. Srećko, tema dana u Hrvatskoj, potvrda je prvog slučaja zaraze koronavirusom. Njemačka je zemlja koja je također među prvima zabilježila slučajeve zaraze, no za razliku primjerice od Italije, u Njemačkoj nije došlo do eskalacije zaraze. Kakva je trenutna situacija i s kolikom pažnjom se prati stanje u Italiji, ali i drugim europskim zemljama? Pa, Njemci su pojačali mjere predostrožnosti nakon ovog naglog porasta broja zaraza u Italiji i ovdje se već može čuti, ako je netko i ozbiljno namjeravao spriječiti širenje virusa izvan Kine, taj pokušaj je nakon Italije definitivno propao. U Njemačkoj je bilo 14 potvrđenih slučajeva, svi su se mogli rekonstruirati, znači znalo se ko je koga zarazio u Italiji, toga nema, to dodatno zabrinjava. Vlasti ovdje tvrde da je sve pod kontrolom, ali može se čuti i riječi i upozorenja njemačkih virologa koji kažu da ono što se događa u Italiji, da je to apsolutno moguće i u Njemačkoj, predlažu da se sve oboljele od gripe automatski testira odmah i na koronu. Oni kažu da je to puno opasniji virus od gripe, opasniji po život. Predstavnici zdravstvenog sektora pozvali su sve građane koji su bili u Italiji i imaju eventualno možda neki od tih simptoma da se preventivno jave njemačkim službama, da se vidi što se događa. Reagira i politika. Njemačko ministarstvo vanjskih poslova, inače zaduženo za sve što se tiče Njemaca u inozemstvu, kontinuirano ovih dana aktualizira svoje napomene vezane uz putovanja u inozemstvo. Pogotovo je zanimljivo ono što se događa trenutno uz ciljeve u Italiji. I na koncu, Anka, dosta je zabrinuta i njemačka turistička branša. Njemci su svjetski prvaci u turizmu. Milijuni Njemaca su planirali naravno iduće ljeto provesti baš negdje u Italiji i zato ne čudi da njemački portali već i danas pišu o destinacijama, o ciljevima koji su za sada sigurni od koronavirusa. Vidjet ćemo naravno, Srećko, kako će se sve ovo odraziti na ukupno gospodarstvo, dosta već sada upozorenja. No naravno, osim koronavirusa, velika tema u Hrvatskoj je i fašnik, i to onaj u Imotskom koji je zgrozio javnost zbog incidenta prigodom kojega je spaljena figura gej para s usvojenim djetetom s petokrakom na čelu. Osude došle sa svih strana, no u Hrvatskoj ima i onih koji u tome ne vide neki preveliki problem. Mahom razumijevanje dolazi s krajnje desnice, govori se o porukama naroda. Međutim, nesnošljivost prema manjinama, slabima u društvu, postoji u Njemačkoj koja se još oporavlja od strašnog zločina u Hanau. Što njemačka vlada poduzima za suzbijanje ksenofobije i ekstremizma, odnosno koliko ovaj slučaj iz Hanau potaknuo temu snažnjeg obračuna s neprimjerenim pojavnostima u društvu? Pa šef njemačkog MUP-a Horst Seehofer odmah je nakon Hanova, kad je bilo jasno o čemu se zapravo radi, on je rekao da je desni ekstremizam trenutno najveća prijetnja sigurnosti u Njemačkoj. Istina je, Anka, da i u Njemačkoj ima lijevog ekstremizma, ali opasnost je trenutno akutna na desnoj strani, na krajnjem rubu desnog spektra. To što je rekao Seehofer je samo početak. On je zapravo priznao razmjere opasnosti i to je dobro, neki su do sada i to ignorirali. U Njemačkoj postoje naravno i dobri zakoni, razni zakoni, ima dosta inicijativa, u školama se uči i slično, ali to nakon Hanaua nije dovoljno, definitivno nije dovoljno. Ja sam isto bio na licu mjesta u Hanau, vidio sam kako ljudi tamo razmišljaju, kolika je doza frustracije i kolika je doza zabrinutosti za vlastiti život, pogotovo u tim migrantskim kvartovima. Po nekim podacima, i to ozbiljnih organizacija, ovdje u Njemačkoj u posljednjih 30 godina od ujedinjenja, negdje oko 200 ljudi poginulo, oni su bili žrtve desno ekstremnog nasilja. Samo u posljednjih nekoliko mjeseci, to stalno moramo ponavljati, ovdje su, kako vlasti sumnjaju, kako istražni organi sumnjaju, neonacisti ubili jednog političara, vodećeg političara CDU, a planirali su napade na brojne džamije u Njemačkoj, htjeli su isprovocirati praktički građanski rat. Napali su sinagogu u Haleu, samo je zamalo spriječeno krvoproliće i odgovorni su za ovo masovno ubojstvo u Hanau. Jasno, to smo govorili ovih dana, država ne može, nijedna slobodna država ne može jamčiti 100% sigurnost, ali mora se i Njemačka zapitati je li stvarno učinila sve što je u njezinoj moći da ovakve zločine spriječi. Opet podsjećam da je u Njemačkoj jedna neonaci skupina, NSU, praktički desetljeće i pol ubijala ljude stranog podrijetla, sigurnosni aparat je totalno zakazao, mi, javnost, novinari, još uvijek nemamo
uvid u istražne spise. Mi ne znamo tko je i zašto zakazao, postoje li ekstremno desne mreže u policiji, sigurnosnim službama. Mnogi se sad ovih dana, pogotovo nakon Hanova, pitaju je li njemački sigurnosni aparat stvarno slijep na desno oko, kako se to voli reći, je li se možda previše fokusiralo na prijetnju koja dolazi iz islamističkih krugova i pritom možda izgubilo iz vida prijetnost koja se zove domaći desni ekstremizam. Ipak, nakon slučaja Hanau bili su jedni izbori i to u Hamburgu. Na koji način su građani i jesu li kaznili desnicu na tim izborima? Pa baš i ne, Anka. Rasistički napadi su izgleda utjecali na mobiliziranje birača. Stopa izlaznosti je bila nešto veća nego na prošlim izborima. AFD je dobio otprilike isti broj glasova, možda par tisuća manje, ali i dalje su prisutni u parlamentu. Sa nešto manjom stopom izlaznosti vjerojatno bi njihov rezultat bio osjetno bolji. Pratilo se naravno najviše kako će proći AFD, kako će Hana utjecati na njihov rezultat. To naravno ne znači da je ta stranka odgovorna za Hanau, ali opet nitko ozbiljan ni u Njemačkoj ni vani ne može poreći činjenicu da neki čelnici AFD-a svojim nastupima, tom svojom retorikom u javnosti stvaraju neku dozu, atmosferu nesnošljivosti u društvu i to je zapravo ono što se ovdje naziva poslovni model AFD-a. Oni na jednoj strani kažu da su šokirani terorom u Hanau prema strancima, odnosno Njemcima stranog podrijetla, to bi bilo korektnije reći, protive se političkoj instrumentalizaciji tog zločina, a onda opet na drugoj strani ne propuštaju praktički nijednu priliku da stigmatiziraju ili instrumentaliziraju kriminal koji počinje došljaci. To je cinična strategija i stvara atmosferu u društvu u kojoj možda stvarno nekome može pasti na pamet da se problem može riješiti upotrebom automatskog, poluautomatskog oružja. Znamo iz prošlih godina da je među biračima AFD-a puno onih ljudi koji su zapravo tamo otišli zato što su protivnici izbjegličke emigrantske politike njemačke kancelarke. Ona je definitivno napravila puno grešaka i sama je to priznala, tu nema nikakve sumnje, ali i ti birači se moraju naravno pitati jesu li te greške stvarno opravdanje da se bira u parlament čovjeka kao što je Björn Höcke, lider AFD-a, čovjek za kojeg je i sud potvrdio da ga se smije javno nazvati fašistom ili ljude koji, vidjeli smo u Thüringenu, koji jasno šire u javnosti antisemitske pozicije, huškaju. To se moraju zapitati isto birači AFD-a koliko su zapravo i oni isto odgovorni za to, jer u Njemačkoj, obzirom na to iskustvo Drugog svjetskog rata i naci režim, ako se u ovoj zemlji stranci ne mogu osjećati sigurnima, onda se vjerojatno ne mogu osjećati ni u jednoj zemlji svijeta. Srećko, u Hrvatskoj službena kampanja za unutarstranačke izbore u HDZ-u još nije počela, no traje prava borba u ovom dijelu pred kampanje. Političku krizu ima i CDU, no sada je poznato kada će se održati izvanredni stranački kongres. Koliko uopće kandidata za predsjedničku poziciju? Pa ja sam samo bacio, Anka, kratko pogled na mobitel da vidim je li išta stiglo novo u međuvremenu. Danas je nekoliko kandidatura predstavljeno i obzirom da nema nikakvih novih vijesti, izgleda da će za sada to i ostati na Arminu Lašetu, Friedrichu Mercu i Norbertu Röttgenu. To su tri kandidata i već u šali pomalo pričamo da je to zapravo dokaz da u CDU mogu uspjeti i muški kandidati, političari. Oni žele preuzeti CDU, postati ujedno i kandidati za novog budućeg njemačkog kancelara nakon Angele Merkel. Za stranku je ovo vrlo osjetljiva situacija jer nakon ovog neuspjeha sa eksperimentom zvanim Annegret Kramp-Karrenbauer, koji je ujedno i neuspjeh Angele Merkel, CDU ponovno nije uspio organizirati tu bezbolnu smjenu generacija, tranziciju vlasti. Posljednji put se to dogodilo za vrijeme Helmuta Kohla, odnosno nakon njegovog odlaska i stranka se tada našla u egzistencijalnoj krizi. Tada se radilo o financijama. Ovaj put se radi o političkom smjeru i opstanku stranke u sadašnjem obliku. Tri kandidata, tri različita koncepta. Realna je opasnost za CDU da se na kongresu dogodi raskol. Tu se neće odlučivati samo o lideru, već i o budućem kursu. Armin Laschet kao premijer velike pokrajine Sjeverne Rajne i Vestfalije, on poručuje želim ujediniti CDU, mi smo jedan tim. Merz je uvjeren pak da samo on može vratiti razočarane birače koji su prešli u tabor AFD-a. Ovo je njegova zadnja šansa
i ima dobre šanse. On je na kongresu 2018. osvojio 48% glasova u dvoboju sa Kramp-Karrenbauer, no međutim pitanje jednog i drugog koncepta, da li je tajna uspjeha CDU-a povratak birača iz AfD-a ili možda da ne spriječe dalje da birači odlaze zelenima, jer brojke pokazuju da puno više birača CDU-a bira zelene nego AfD, i to puno, puno više. Röttgen je za sada outsider, a po mišljenju analitičara, barem koliko smo mogli danas čuti u javnim nastupima, najveće šanse ima Armin Laschet. On je šef najvećeg pokrajinskog odbora, znači potencijalno ima najviše glasova na stranačkom kongresu. Podržao je Angelu Merkel, ali se znao i distancirati od nekih njezinih odluka. Fokus mu je na unutarnjoj sigurnosti, znači prihvatljiv je svim izbornim krugovima u CDU. I po meni, što je možda ipak najvažnije u kontekstu i sljedećih izbora u Njemačkoj, Laschet je vjerojatno čovjek kojeg si i zeleni kao budući eventualni koalicijski partner mogu zamisliti kao čovjeka s kojim će surađivati u saveznoj vladi. Srećko, hvala ti danas na ovoj zanimljivoj analizi. Naravno, pratimo izbore u CDU. Sam si rekao, tu je jedno pozicioniranje te stranke u budućem političkom razdoblju. Moram primijetiti, ima tu nekih dodirnih točaka i s ovim izborima koji se trenutno odvijaju u HDZ-u. Hvala ti još jednom. Bio ovo uživo iz Bona, Srećko Matić.